Hvaljen Isus i Marija! Hvaljen Isus i Marija! Hvaljen Isus i Marija! Dobro, zamolio bih vas da ustanete i da si posvjestimo svi zajedno da sad ustajemo i dolazimo pred Božje prijestolje, pred Boga koji sjedi na tronu. Ovdje nije bitan nitko od nas, nego jedino On. Došli smo svi zbog Njega, da se okupimo, da ga slavimo, da mu kažemo što nas muči, da mu predamo svoje nakane i da jednostavno prepjevamo u njegovom prisustvu, da osjetimo kako liječi naša srca, kako zacjeljuje naše rane. Uzdignite svoja srca gore, uzdignite ruke kad god vam bude osjećaj da trebate. Pjevajte iz sve glasa, jer naš Bog je živ.
Yeah.
jednom On za uvijek. On za uvijek je prostavljen. On za za sve što činiš za nas. Pripravi nas na pravi put. Siđi na ovu prostoriju. Neka svako osjeti tvoju prisutnost. Jer ti si onaj koji put stvara i čuda čini. I napravi najveće čudo. I otkri se nekome u njegovom životu. Neka te on slijedi. I neka ti zauvijek bude vjeran. Prikažite jednu nakon u svom srcu sada. I kroz ovu pjesmu ćemo slaviti i pjevati. Da Isus i u tome može stvoriti put. Osjećam i tada radiš, djeluješ, prestaješ nikad, djeluješ, prestaješ nikad. I kad ne vidim i tada radiš, kad ne osjećam i tada radiš, djeluješ, prestaješ nikad, djeluješ, prestaješ nikad. I kad ne vidim i tada radiš,
svoje ruke. Osjećam i tada radiš, ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Djeluješ, ne prestaješ nikad. I kad ne vidim i tada radiš, kada osjećam i tada radiš, ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Djeluješ, ne prestaješ nikad. I kad ne vidim i tada radiš, kada osjećam i tada radiš, ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Takav je moj Bog.
put star i čuda čin, riječ svoju drži, puta mi svijetli, moj Bog, takav je moj Bog. Put star i čuda čin, riječ svoju drži, puta mi svijetli, moj Bog, takav je moj. Tražim te Bože, tražim.
tvoje silno ime. Žadaj sve mogući Bog. Amen. Hvala ti, Krešo. Hvala Isus i Marija. Okay. Ja sam Dorija, za one koji me ne znaju. Evo sad baš prije susreta na molitvi je rekao, ko mi je rekao, Luka Martinek, kao u molitvi je govorio, evo Bože, neka kaže samo ono što treba reći, jel neka budu stvarno tvoje riječi. Ja ovdje s 4 papira teksta rekao, ok, to ćemo malo reducirati. Šalim se malo. Dajte dignite u zrak ruke, vi koji ste prvi put ovdje, ako ima neko koji je prvi put. Ok, ok. Drugi, ok. A vi koji ste barem 5 puta bili? Ok, super. Ja sam Dorija, inače ovdje u zajednici evo preko 10 godina, zadnje 2,5 godine i radim ovdje, zaposlena sam, ali nisam ovako medijski vani da me svi znaju i vide. Pa eto, sad ćete me malo i vidjeti i čut. Ko može reći koji je naslov današnje teme? Jeste vidjeli? Ok, ok. Tko zaista vjeruje u to? Ajmo još rukice, ono da ti stvarno čuva leđa u svakoj situaciji. Ok, možete spustiti. Znači većina za vas koji nas gledate online. Tko vjeruje da Bog zaista čuva leđa? Ok, većina, evo rekla bi 90% je diglo ruku. Ok, ajmo sad malo produbiti pitanje. Tko vjeruje da ti Bog čuva leđa i kada si u grijehu i kad si daleko i kad nisi molio već tjedan dana i kad, ne znam, odbijaš ga jednostavno, ok, Bože, sad si mi na pauzi. Tko vjeruje da je i tad pod zaštitom? Wow, ok, ja ne trebam onda ništa govoriti večeras. Šalim se, odlično. Izabrala sam ovaj naslov zato što sam čula jedno predavanje jednog američkog propovjednika koji je govorio nešto o tome i baš mi je bilo onako moćno. Rekao, ovo moram podijeliti sa svojom zajednicom i sa svima koji dolaze ovdje, jer nekako u zadnje vrijeme sam i proživjela te stvari, pa evo ovo će biti neki miks onda svjedočanstva i onoga što sam čula i naučila, što želim zaista vama i prenijeti. Taj naslov teme Bog ti čuva leđa je zaista jedna istina. I ok, većina vas je digla ruku da zaista vjeruje u to. Nekad je možda teško vjerovati. Vjerujem da svi koji ste digli ruku u globalu vjerujete u to, ali onda postoje neki trenuci kada možda padnemo pa se pitamo, Bože, pa di si, pa zašto sad ovo, pa kako sam se ja sad našla u toj situaciji, zašto se to meni događa i slična pitanja. Iako je to istina, teško je nekad vjerovati u nju, zato što smo često zapravo i daleko od njega. Često smo oni kršćani, ono u smislu, 2 minute ću moliti dnevno. Tako sam ja bila većinu svog života prije nego sam došla u zajednicu, ipak nešto više naučila. Išla sam ja nedjeljom na misu i to je naravno najviše, ono nešto najmoćnije. Ali to nije bilo to. Nisam ništa čula, nisam ništa doživjela zato što sam bila daleko, zato što nisam sama nešto radila, nisam čitala Bibliju. Moja molitva je bila 2 minute ujutro, Bože, molim te za to, to, to i to, što je preda mnom taj dan, a navečer je bilo, Bože, hvala ti za to, to i to, čuvaj moju obitelj i slično. Vjerujem da znate takve faze molitve. Je li to dovoljno? Je li to dovoljno? Recimo, vrhunski sportaš, hoće li mu biti dovoljno 2 minute dnevno treninga? Tko od vas možda trenira nešto, svira, pjeva, nešto da mora raditi na svom talentu, evo može opet ruke u zrak, ako netko nešto tako radi. Ok, Daniel, ili bi ti mogao voziti bicikl 100 km da, eto, na dan samo 2 minute malo pedaliraš? E, a zašto onda mislimo da je s molitvom tako? Da ako ću ja samo u 2 minute dnevno nešto reći Bogu, neću mu dati prostora da on meni nešto kaže,
i da ću ja biti dovoljno snažna. Gledamo neke kako drže predavanja, slušamo svećenike kakve prekrasne propovjedi imaju, slušamo nekoga kako slavi Boga, kako ima otkrivenja, kako dobiva slike, vizije u molitvi. I ono, mislim si, da Bože, želim i ja to. A onda što radim po tom pitanju? Pa 2 do 5 minuta dnevno i mislim sad će to biti to. Ali neće, nije dovoljno, jednostavno nije dovoljno. Treba nam konstantan razgovor. I to ne u smislu sad ću ja 24 sata dnevno čitati Bibliju, slaviti Boga, fokusirati se samo na to i ne raditi ništa. Mislim, to je nemoguće. Ljudi idu u školu, ljudi rade, ljudi imaju djecu, imaju druge obaveze i brige. Ali onako, kada bismo samo kroz dan se više puta sjetili da je Bog stvarno tu, da ti Bog stvarno čuva leđa, da on ono kuca iza, hej, tu sam, dotiče te, doživi me. E, to bi već onda bio neki posao. I to vidim, recimo, i po svojoj vjeri. Čim se malo udaljim, padam. Ali o tome malo kasnije. Tko od vas ima vozačku dozvolu? Ok, nekih 80%. Tko redovito vozi? Znači, ne ono, sad položio sam i ne vozim 5 godina. Ok, dosta. Dosta vas. Jeste li ikad doživjeli da sjednete u auto, primite volan, znači upalite auto, primite volan, krenete i više ne morate dirati? To je to. Ide. Mislim da nitko ovdje nema baš toliko para. Znam da postoje sad ovi auti koji sami voze. Ako netko ima, mi smo uvijek otvoreni za donacije. To jednostavno ne ide tako, jel? Kada sjednem u auto, uključim ga, primim volan i ne puštam volan. Najčešće vidim neke poglede ovdje, dečki uglavnom. Moram stalno lijevo desno, moram stalno usmjeravati. E, tako i s našim mislima, s našim srcem. Ali tko usmjerava naše misli? Bilo bi dobro da to radi Bog. Bilo bi dobro da smo mu blizu, da to zaista i osjetimo. Nije da on to neće raditi ako smo mi daleko, ali nećemo osjetiti. Kad sam već spomenula auto, još prije nekih 7-8 godina jedan prijatelj je govorio za svoju djecu, on je stariji od mene, i rekao da su ga pitali, tad su imali negdje 3, 5 i 7 godina, i pitali su ga za 10 Božjih zapovjedi. Kao ono, zašto zapovjedi, tata? Ono, šta sad Bog nam zapovjeda? A govorimo, Bog je ljubav i to sve. I onda im je rekao, ajmo reći da prvi put idemo autom od Zagreba do Splita, idemo na more. Prvi put. Nemamo navigaciju, kao što danas, jel, upišemo lokaciju i vozimo se. Kako ću doći do tamo? Postoje prometni znakovi. Ovdje ideš za Rijeku, ovdje ideš za Split. Hoćeš autocestom, hoćeš starom cestom, hoćeš stati ovdje, ondje, suprotan smjer, ograničenje brzine. Imamo puno prometnih znakova i prometnih pravila, jel' tako? I onda im je rekao, e pa isto je i sa Božjim zapovjedima. Oni nas usmjeravaju da dođemo sigurno od točke A do točke B. Točka A je ovaj život, točka B je vječni život. Tako je, mislim da bismo svi željeli doći k Bogu u raj. To mi je bila baš onako lijepa slika. Ovaj propovjednik kojeg sam slušala, je zapravo nekoliko njegovih predavanja sam preslušala, ali baš mi je u jednom zanimljivo rekao kako ga je boljelo rame. Ne znam sad koje rame, nevažno, ali imao je bolove jedno vrijeme i naravno kao pravi muškarac je ignorirao to. Jer on to može izdržati, zašto da ide doktoru, šta sad boli ga. E, ali došlo je do kritične točke kada više nije mogao izdržati. Krešo, ti si fizioterapeut, to nije baš dobro, jel? Nazvao je svog prijatelja koji je doktor, vjerojatno ortoped, i rekao mu je u čemu se radi. I taj prijatelj mu je rekao, ok, koliko dugo te boli, ono, to sad nešto novo? Pa 4 mjeseca. Kaže, pa dobro, šta ti je, zašto nisi rekao nešto ranije? Zašto mi nisi ono, nazvao ranije? Pa nazovi nakon par dana, pomoći ću ti. Sad je već vjerojatno situacija malo teža, jel? Nešto se još dodatno oštetilo u ta 4 mjeseca. Pa kao, ja sam muško, ja ću izdržat, pa mislio sam da će proći ovo ono. Ali zašto nisi rekao ranije? I to nas i Bog pita. Zašto mi ne dođeš ranije? Zašto čekaš da eskalira situacija? Zašto čekaš da tvoj problem dođe na razinu 8, 9, možda čak i 10 prije nego dođeš Bogu i kažeš ono, Bože, trebam te, ne mogu više. Ono, to se može dogoditi na točki 1, 2. Ne sad da ne možemo jer smo slabi, ali Bog te želi susresti i tada. On te stvarno želi susresti u svakom trenutku tvog života. Znači, ne kada je samo ono eskaliralo, nego da, na razini 1, uključi me u svoj problem. Vidiš da se nešto događa u tvojoj vezi. Nešto je krenulo, malo ste se negdje poskliznuli, ali kao budemo riješili. Onda to dođe na razinu 5. Pa sad već malo škripi, ali budemo mi to. Malo razgovaraš s nekim ovako, prijatelji to.
dođe na 7-8, već je panika, gori pod nogama. Bože, zašto sad ovo? Kako sad ovo? Kako da ovo riješim? Zašto mi je to učinio? Šta se događa? Reci nešto ranije. Dođi na početku problema, kad još nije ono toliko se uzburkalo. Mislim da bi to bilo puno lakše, da zaštitimo i sebe od povrede. Vjerujem da ste svi nekad u životu bili povrijeđeni. Nešto se dogodilo. A kada ste došli Bogu? Kada ja dođem Bogu? To pitam i sebe. Često znam ignorirati neki problem i onda ono, kao, riješit će se. Čak se ni ne pomolim. Eventualno razgovaram s nekim. Da, i nakon 10 godina služenja u zajednici, svejedno mi nekad zadnje padne na pamet da se pomolim ili da tražim nekoga da moli. To ništa ne znači koliko si dugo u zajednici. Ja znam sve to u teoriji, ali postoje trenuci pustinje, postoje trenuci pada, kada jednostavno ti to nije na umu. On ti čuva leđa u svakom trenutku. Ali reci nešto ranije, prije nego je eskaliralo. Naravno da je lakše posegnuti za nečim što vidimo, za nečim što nam je ono trenutno olakšanje. Jer to vidim i to je sad moje rješenje. To će biti sad, ne znam, bit će hrana da me utješi, bit će možda pornografija, bit će možda alkohol, bit će možda neki ludi izlazak da se ispucam. To je ono trenutno rješenje, to vidim, to mi je pri ruci i to ću sad uzet, da se malo smirim, ono, izventiliram i bit će okej. Lakše je to nego imati potpuno povjerenje u Oca kojeg ne možemo vidjeti, zar ne? Vjerujem da se slažete s time. Ali iako ga ne možemo vidjeti, on je stvarno tu i on ti čuva leđa. Ali reci nešto ranije. Nije dovoljno ono što smo rekli na početku. Znači, ako molim 2 minute, to ostavlja 23 sata i 58 minuta za gluposti. Da se poskliznem, da padnem, da razmišljam o milijun drugih stvari koje nisu Bog. Da me đavao onako potiho uzme za sebe, da mi ubaci neku sumnju. Ti nisi dovoljno dobra, ti ne vrijediš, ne možeš ti to, ma nikad ništa neće biti o tebe. I sve što su nam znali već govoriti, vjerojatno i roditelji i možda i prijatelji. To nije dovoljno. Jedan put jedno na misu, najčešće nedjeljom, jer nadam se da barem nedjeljom, svaka čast onima koji idu i svaki dan. Jedan put jedno na zajednicu, super je doći ovako na neki susret, čut nešto, odeš doma, bilo ti je lijepo, o čemu se pričalo, pa ono to, to i to. I sutradan si već na svoje 2 minute nazad u svojim starim problemima i nemaš ono gdje ćeš se nešto napuniti. Nije dovoljno i pašćemo. Znači, to ne može pobijediti one prave probleme, ono kada dođeš pred neku ogromnu prepreku. Ne mogu one strelovite molitve su odlična stvar. Bože, čuvaj me sada, zaštiti me, tebi se utječem. Znate one kratke koje znamo ovako kroz dan spomenuti. To je super ako su dodatak. To je super ako je podloga i ako je korijen u nečem dubljem. Ali samo te kratke molitve neće riješiti naše veće probleme. To sad nije ono što sam rekla i prije, da mi moramo 24 sata dnevno razmišljati, moliti, slaviti, pjevati. Nije takva situacija, ali biti svjesni, Bog je tu, Bog mi stvarno čuva leđa, u svakoj situaciji. Ja sam znala se pomoliti, recimo da kasnim na posao. Ne da, nisam se pomolila da kasnim na posao, nego situacija je da kasnim na posao. I sad gledam, hoću ići tramvajem ili autobusom. I sad možda banalna situacija, ko bi molio za to ono, Bože, daj mi poticaj, jel da idem tramvajem ili autobusom. Mislim, glupost, jel? I čak i nisam, nego ono, borim se sa sobom, hoću trčat, neću, ovo, ono, i stalno mi neki osjećaj bio, potrči na taj autobus, potrči. A ja imam problem, ja ne volim kad me ljudi gledaju, meni je ovo sad jako stresna i neugodna situacija, ali eto me, Bogu hvala i Marijeti, tom kasnije. Ja potrčala i stigla sam na taj autobus i svi su me gledali jer je skoro već krenuo, ali uspio se zaustaviti, ja ušla. I čula sam kasnije da je bio neki veliki zastoj tramvaja tamo na mojoj ruti i ne znam koliko bi kasnila ili išla taksijem ili nešto. Možda banalna stvar, ali da, pozvani smo. Da u svakoj situaciji uključimo Boga. Znači, to je bila situacija ono, razina 1-2, nije da sam zapela sad u zastoju, a ne znam, pao mi je tlak i loše se osjećam i ne znam kakva situacija, pa da sad moram moliti Boga da me spasi. Bog mi čuva leđa i u takvim malim situacijama. Znači, On želi biti dio tvog života i tvog, i tvog, i tvog. On te želi blizu. A ako sam mu blizu, onda ga mogu čuti, onda ga mogu i osjetiti. I sad nije da
ono što smo i rekli i što vjerujete, da ako ja molim manje, da će me Bog manje voljeti. Pjevali su naš slavljenički tim, na početku je pjevao Bog te beskreno ljubi. Nisam brojala, ali sigurno smo 100 puta ponovili Bog te beskreno ljubi, Bog te beskreno. Možda i 500, da. Nije do njih, takav je tekst pjesme. Moja mama je znala prije govoriti, oj šta te pjesme, stalno se ponavlja jedno te isto. Ja rekao, joj, šta ta krunica stalno se ponavlja jedno te isto. O, pa ne možeš tako. A pa isto je. Zašto se ponavlja? Zato što neke stvari nam treba ono utuviti u glavu. Bog te beskreno ljubi puta 500. Reci dok ne osjetiš, reci dok ne prožvačeš to. Reci dok ti stvarno ne sjedne na tvoje srce. Ono, Bog te beskreno ljubi. Šta to znači? Idemo googlati riječ beskrajno. Ne trebamo. Bez kraja. Beskrajno. Nema kraja njegove ljubavi. Gdje god da ja odem, nema kraja. Jednom dok sam molila, sam dobila sliku sebe kako stojim na rubu provalija. Znači, doslovno, bila sam ovako, s jednom nogom već u provaliji, jel? Kao da ću past. I malo me prestrašila ta slika, ali osjećaj koji sam u sliku imala je bio sigurnost. I onako, baš sigurnost i mir. I onda sam zapravo shvatila da to znači da sve i kada bih došla na provaliju, ovo je moja vjera, ovo je nevjera, znači ovdje sam sigurna, ovdje odbacujem Boga, da neću nikad zakoračiti preko. Znači sve i da sam na rubu, ne znam, možda mjesecima neću ići na misu, neću se moliti, neću biti u zajednici, ali ona sigurnost da nikad neću otići od Boga. Zašto? Korijeni. Korijeni, temelji su postavljeni, to je ono graditi kuću na stijeni, a ne na pjesku. Doći će možda takve situacije. Ja jesam 10 godina u zajednici, ali stalno se borim s tim. Meni znaju dolaziti napasti nedjeljna misa. Joj, ne da mi se. Sad se spremat, pa spremat malog, pa idi još ovo napravi, pa onda odeš na misu, pa je već večer, pa se pripremaj za ponedjeljak, pa na posao, pa ovo, ono. I naradije ne bi otišla, evo iskreno, nekad jednostavno, to su napasti. Nema veze koliko si dugo, ali uvijek je borba, svaki dan je borba, svaki dan je neki test i rast. I to je dobro, dobro je da smo testirani. Jer ne mogu rast ako mi je sve dobro. Sumnjam da je itko ikad naučio nešto iz dobrih situacija, ono iz lagodnog života. Tek kad si pod testom, rasteš. E sad, zamislite da me vidite kako jedno vrijeme radim ovo. Neće me niko zaustaviti dok se ne onesvijestim. Ko šta radiš, prestani. Pa nadisavam se. Uzimam puno udaha brzo. Čovjek tijekom dana treba udahnuti oko 20.000 puta. Nemam vremena kasnije za to. Poslije se moram voziti doma, moram omoliti, moram se pripremiti za sutra, oprat kosu i ne znam šta, nemam vremena disati. Sad ću odraditi to i to je to. Ne ide tako, jel da? A mislimo da s molitvom i slavljenjem tako možemo dobro proći. Sad ću ja u 5 minuta, krunicu u 15 minuta ću riješiti, otpjevat ću jednu pjesmu slavljenja i dobro je za cijeli tjedan. Bila sam na misi, bila sam na susretu, izmolila sam krunicu, cijeli tjedan, to je to, ne trebam više moliti. Ne ide baš tako. Konstantno se trudit, rast, bit u Božoj prisutnosti. Nije stvar u tome je li on ovdje, nego gdje smo mi, gdje sam ja u odnosu na njega, koji se uvijek želi biti blizu. Pogotovo u Euharistiji, dođem na pričest, nema bližeg. Nema bližeg, nego kad uzmem tijelo Kristovo, on je u meni. Tih, ne znam, što su neka istraživanja pokazala, što su rekli, 5-15 minuta, iskoristiti za ono molitvu, za stvarno, ja si znam zamišljati kako ulazi u svaku stanicu mog tijela, ono kao hranjive tvari kroz krv, kako mi ide i čisti me. Prekrasna slika. A šta radim kad sam pod napadom? Kad je teško, kome idem? Kako se ponašam? Ja osobno razgovaram s nekim. Muž, kuma, neki drugi prijatelji, zajednica. Tražim savjet, tražim. Pogotovo ako znam da sam u nečemu krivu, onda idem od osobe do osobe nekad tražeći potvrdu. Ono, neku ko će biti na moje strani, onda sad 10 ljudi mi kaže da to nije dobro. Jedna osoba je rekla da je dobro. Ti mi se sviđaš. Može, tražim potvrdu. A šta je s molitvom? To ono, kao, razgovarat ćemo s ovim, s onim, tražiti savjet, a onda kad ništa ne upali,
sad nam samo preostaje molit. Super, zašto Bog na zadnjem mjestu? Ne bi trebalo biti obrnuto. Ajmo molit za to, pa ćemo još usput razgovarati, vidjeti ono ko je dobio možda koji poticaj, šta će neko reći nakon što se pomolio. Jer ja želim, kad tražim savjet, želim čuti ono što je nekome Bog rekao za mene. A ne ono što ta osoba misli, jer nismo savršeni. Ja ne znam šta je dobro za Petru. Ne znam, sada me pita neki savjet, mogu joj reći gluposti. Ali ako ću se ja pomolit i dobit poticaj, to može biti to. To može biti to. Pročitat ću vam jedan tekst iz Izaije. Ne znam koliko čitate Stari zavjet. Meni onako kad sam bila mala uvijek bilo kao Stari zavjet, to ćemo preskočiti, to je teško, to je povijest, to su imena, brojevi, teške stvari. Idemo čitati novi, bar malo. Ali ima super stvari u Starom zavjetu. Evo Izaija 30. poglavlje, 19. redak. Kaže ovako: da, puče sionski koji živiš u Jeruzalemu, više ne plači. Čim začuje vapaj tvoj, odmah će ti se smilovati. Čim te čuje, uslišit će te. Hranit će vas Gospod kruhom tjeskobe, pojiti vodom nevolje, ali se više neće kriti tvoj učitelj. Oči će ti gledati učitelja tvoga. I uši će tvoje čuti riječ gdje ide iza tebe i govori: to je put, njime idite. Bilo da vam je krenuti nadesno ili nalijevo. Čim začuje vapaj tvoj, uslišit će te. Čim te čuje, odmah će ti se smilovati. Čim? Odmah. I onda opet čim? Odmah. Piše. Kažu da je Božja riječ istina. Da ne smijemo uzeti ni jednog slovca, izmijeniti ništa. Ok, mi kao katolici imamo i predaju i crkvene spise. Ne uzimamo samo tekst. Ali čim začuje vapaj tvoj, odmah će ti se smilovati. Čim te čuje, uslišit će te. Nije pisalo... kad popraviš ovo, kad se ispričaš onom, kad se malo sabereš i središ svoj život, kad pokupiš ove svoje prnje i lijepo se obučeš, e onda ćemo razgovarati. Ne. Čim začuje vapaj tvoj, odmah će ti se smilovati. Psalam 18. Zazvaću Jahvu, hvale predostojna i od dušmana bit ću izbavljen. Samo ono, grozna situacija. Valovi smrti okružiše mene, prestraviše me bujice pogubne, užad podzemlja sputiše me, smrtonosne zamke padoše na mene. Gadna neka situacija je bila, ne znam sad koja, vjerojatno Marko zna, to malo bolje poznaje, ali možete si zamisliti toliku tjeskobu. I kaže: u nevolji zazvah Jahvu i Bogu svome zavapih. Odmah sljedeći redak: iz svog hrama zov mi začu i vapaj mojemu do ušiju doprije. Ali ne samo da je čuo, čitamo dalje. I zemlja se potrese i uzdrhta, uzdrmaše se temelji gora, pokrenuše se jer on gnjevom planu. I Bog se ljuti jer si ti u nevolji. Ne ljuti se na tebe, nego je ono, šta se događa s mojim djetetom. Iz nosnica mu dim se diže, iz usta oganj. On nagnu nebesa i siđe. Na keruba stade i poletije, na krilima vjetra zaplovi. Jahve s neba zagrmije, svevišnji glas se ori, znači kaos nastaje cijeli. Odape strijele, dušmane rasu, izbaci munje na zemlju i hobori. On pruži s neba ruku i mene prihvati. Iz silnih voda on me izbavi. Čim je začuo vapaj? Kaos u nebu. Šta se događa s mojim djetetom? Pružam ruku. Čim? Odmah, Bog mi čuva leđa. Ali, prije ovih stihova, prije nego je psalmist izrazio svoju tjeskobu, kaže: ljubim te, Jahve, kreposti moja, Jahve, hridino moja, utvrdo moja, spase moj, Bože moj, pećino moja kojoj se utječem, štite moj, snago spasenja moga, tvrđavo moja. Cijelo vrijeme je bio u istoj situaciji. Nije da je tu slavio Boga i lijepo mu to sve govorio: ti si moja utvrda, tvrđava, štit, moje spasenje. To mu je sve divno bilo, ono,
cvale ruže i onda odjedan put ajme ono valovi smrti su me okružili, šta se događa, ne. U toj situaciji on je prvo slavio Gospodina. Potvrdio sam sebi, ne trebaju Bogu naše riječi da mi njemu sad govorimo lijepo, ti si moj Bog, volim te, ti si moja tvrđava, tebi se utječem, Bože, on onako, ajoj, kako divno. Ne treba njemu to. To možda kad Dario tako lijepo pjeva, onda se Bog topi. Ne treba njemu to, ali treba meni. Treba meni u teškim situacijama da si potvrdim, Bog je moja utvrda. Bog je moje spasenje. Bog je moja tvrđava. Bog mi čuva leđa. Bog me čuje sada i djeluje sada. Meni treba da si to izgovorim, da o tome razmišljam. Usred oluje. Zato slavljenje na početku, i to smo govorili već mnogo puta, da se probije ta duhovna atmosfera, zato slavljenje, u bilo kojim okolnostima, da mu pjevamo, da si potvrdimo te riječi, da se podsjetimo, ne trebamo njega podsjetiti koliko je dobar. On je jedini dobar u cijeloj svojoj biti. U nevolji zazvah Jahvu i Bogu svome zavapih, iz svog hrama zov mi začu. Meni je to prekrasna slika. Naravno, postoje uvjeti za ispunjenje naših molitava. Piše nam u Evanđelju, tražite najprije Božje kraljevstvo i sve drugo će vam se nadodati. Ali ako sam ja blizu Bogu, ako poznajem riječ, obećanje koje mi je dao, ako prepoznajem njegov glas, ako ga slijedim, pa onda neću željeti nešto što nije od njega, onda neću željeti neke gluposti. Ok, neke stvari nam se možda čine nekad privlačne i dobre, nisu za nas, to nam Bog onda neće dati, ima nešto bolje i to ću onda prihvatiti. Neću tražiti nešto što nije od njega ako sam u blizu i ako ga poznajem, ili bar mislim da ga poznajem i trudim se, ne možemo ga spoznat nikad do kraja. Ali on će uslišiti. Njemu je više stalo do našeg vječnog spasanja nego do toga da mi sad budemo stalno zadovoljni njime, jer eto, on je dobar Bog koji nam daje sve. Kao što roditelji nekad znaju udovoljavati svoje djeci, čisto da ostane dobra mama i da ostane dobar tata. Ili ako tata nešto ne da, pa će mama dati. Kao da me više voli. Bogu je više stalo do našeg spasenja, da ne propadnemo, nego do toga da dobijemo sve baš što želimo. Jer puno toga nas vodi u propast. Što molimo, jel? Znači, čim me čuje, odmah će me uslišiti. I to je ono, Bože, djeluj sada. Želim te sada na djelu u svom životu. Sada, prije nego zeznem nešto, prije nego upadnem u probleme, prije nego se do kraja posvađam s nekim i ne mogu vratiti riječi koje izgovorim. Prije, ono, na level 1, 2, ali ne na 8, 9, se sjetite, Bože, ajde sad ti intervenira, ja više ne znam, kao počisti moje smeće. Uključi ga ranije. Kažem, teško je, jer Boga ne vidimo. Probleme vidimo. Onda se zakačimo za to, tražimo neka brza rješenja. Petar. Svi znamo kako je Petar hodao po vodi. I sve je bilo super dok je gledao u Isusa. Ali čim je on skrenuo pogled i vidio tamo valove, tu puše vjetar, cijelog će ga prebaciti, utopit će se, on je bio u strahu jer je gledao okolnosti, gledao oko sebe i počeo je tonut. Stavi svoj pogled na Boga. Uvijek, u svakoj situaciji. Što se tiče tog slavljenja, prije 2 godine i 3 tjedna, kada sam trebala, znam točno zato što sam ta trebala roditi, dan prije termina, odnosno prije termina za indukciju, sam zvala bolnicu da provjerim kakva je, to jest ne kakva je situacija, nego čisto ono radi pratnje na porodu, kad on može, suprug, jel, kad može ući, biti sa mnom, jel se treba odmah obući kad ja dođem tamo, jel, ne znam kakva je procedura, prvi put idem roditi, jel. I ja zovem, bilo je negdje 11:05 i javi mi se sestra tamo na centrali u bolnici. Ja to sve lijepo pitam, uredno, onako, veselo, prbošno. Kaže ona, aha, vi ne znate. Pa evo, prije 5 minuta smo stavili obavijest na web da je od danas, od sada pratnja zabranjena. Znači manje od 24 sata prije mog termina za porod. Meni se svijet srušio. To su bili mjeseci pripremanja, zajedničkog gledanja videa,
svašta sam ga natjerala da gleda, čisto da bude spreman, da mi se tamo ne one svijesti ili nešto. Ali mi smo rasli u tome, rasli smo u zajedništu, povezivali smo se. Moja sigurnost je ono, bila lakše će mi biti kad mi on tamo, ono najvažnija osoba na svijetu, u mom životu, da doživimo to sve zajedno. I sad odjedan put nema pratnje. Znači ja sam toliko u sekundi potonula, nisam ni pozdravila, samo sam stisnula na mobitelu prekid razgovora i krenula plakati. Znači, ne znam kad sam i jesam li ikad do tog trenutka u životu toliko plakala, ridala. Znači, ja sam se tresla. Da mi je neko išao mjeriti tlak, ne znam koliko bi bilo. Ono, tlakomjer bi pukao valjda. Crvena, temperatura mi je narasla. Bila sam na onoj pilates lopti. Skakala, jel u nadi da će trudovi možda sami doći da ne moram ići na indukciju i sve. Ja sam plakala. To je trajalo 30 punih minuta. Ono, nisam ni jednom trenutku pitala zašto, Bože. Nekako kroz život... Nisam imala potrebu pitati zašto, ali sam osjećala ogromnu tugu i ljutnju na njih, kao šta sad izvode ono i ta korona i sve više. I ja sam plakala. I u jednom trenutku sam postala svjesna koliko to može biti loše za moje dijete, koje osjeća sve što ja osjećam, na kojeg će utjecati i moja temperatura i tlak i sve. Ja sam rekla, ok, smiri se. Kako da se smirim? Ne mogu se smiriti, ne znam, ono, sve mi se srušilo, svi planovi, sve, ne mogu, ono, gotova sam. Kako ću ja to? Odjedan put strah, odjedan put je skoba, odjedan put nepovjerenje u sebe, u svoje tijelo, u svoje mogućnosti. Kako ću ja to da me on ne drži za ruku? Ono, neće ti držati za ruku, ono, neće mi to ništa pomoći u mojim bolovima. Ali u mojem emocionalnom stanju hoće. I ja sam upalila televizor, YouTube, idemo slaviti Boga. Ali slaviti. Znači, ne one neke tužne, Bože, jadna sam, izbavi me, nego ono, Bože, hvala ti, slavim te, ti si veliki, i te onako nabrijane pjesme. Ok, počela sam s pjesmom Đuro Ravenšak i Marin Karačić, Vrati me. Tu sam se još isplakala, ali to više nisu bile one suze tjeskobne i u strahu. To su bile one suze, ok, ono, znam da si tu, znam da mi čuvaš leđa. Ovako se promijenila atmosfera. Ali nije bilo lako donijeti tu odluku. Sad ću ja u toj situaciji ići slaviti Boga. Nije bilo lako, ali ovako se promijenila atmosfera. To moje slavljenje, moja molitva nije utjecalo na doslovno tijek događaja sljedeći dan. Znači nisam sad ja molila i sad jedan put su oni mene išli nazvati, e, ipak vaš muž može još biti s vama, Bože čudo. Ne, ali promijenile su se okolnosti u mom srcu, u mojim mislima, u mojim osjećajima, moje povjerenje u Boga. I to je itekako utjecalo na događaje sljedeći dan. Jer vjerujem da baš zato što sam mogla prepustiti sve njemu, da je sve prošlo tako kako je prošlo. Tako da slavljenje je jako moćna stvar. Ali ako slavimo u svim okolnostima, slavljenje nije samo dođem ovdje i otpjevam nešto. Slavljenje je stil života. To ono, slavim Boga u svakoj situaciji, vjerujem Bogu u svakoj situaciji. Bog mi čuva leđa u svakoj situaciji. Ali reci nešto ranije. Ja sam mogla u tom stanju biti do poroda i cijeli sljedeći dan biti ljuta na sve, na koronu, na svijet, na vlasti, na osoblje bolnice, što su zabranili pratnju. Mogla sam produljiti to, ali sam srezala. Bilo je bolno, taj rez je bio bolan. Ali kažem, sljedeća sekunda, Božja prisutnost. To je moć molitve, to je moć slavljenja. Čim začuje, odmah će me uslišati. Ok, rekli smo već da postoje neki uvjeti za uslišanje te molitve. Neće on nama dopustiti nešto što će nas voditi u propast. Pa Bog je ljubav, on nas voli. I možda nekad nećemo niti vidjeti sve odmah. Ono, uslišio sam te, ali ne vidiš još, nije se još manifestiralo. Danielov post, dosta popularan u zadnje vrijeme u našoj zajednici. Ko je od vas čuo za Danielov post? Ok, 10 ruku od... Setak. Znači, u principu, neću sad u detalje šta se jede, šta se ne jede, uglavnom ne jede se ništa, ajmo reći, osim, eto, moliš se da preživiš te dane, jedeš voće i povrće i piješ vodu, znači, ono, totalna restrikcija. Ali, fora u tome što je Daniel, kada se odlučio na taj post u određenim okolnostima, da ne idem sad u detalje priče, možete naći u Starom zavjetu, Daniel, prvo poglavlje i 10. 21 dan je tako postio, ali nakon što je završio post, došao mu je anđeo i rekao je
da je već prvi dan njegova molitva bila uslišana. Prvi dan već. Ali objasni onda, 21 dan je bio potreban, bila je borba duhovna, tamo je Arkanđeo Mihael isto, nešto se moralo dogoditi u duhovnom svijetu i sve, i taj njegov post odricanje je doprinjelo tome. Ali prvi dan je bio uslišan. Čim zazovem, uslišit će me. Prvi dan. Ali, bi li on odradio svoj post do kraja da je znao da je odmah prvi dan bilo sve riješeno? Ne. Mislim, ja sam 99% uvjerena da ja ne bi. Ok, ono što, prvi dan sam postila, sve je riješeno, zašto sad još 20 dana da se mučim i proslaviti? Ali to je bilo za njegov rast. I za duhovni boj koji se odvijao. Mi ne možemo znati što se točno događa, ali čim me zazoveš, uslišit ću te. To je obećanje. To je obećanje. Pitanje je, jesam li ja sigurna u svoju molbu da je dobra za mene, da će me voditi bliže njemu, a ne dalje. Tu se opet vraćamo na tu molitvu i odnos s Bogom, ali to je jedna skroz druga tema. Ja osobno, čim malo onako poskliznem se u molitvi, krene opet ono moje, idem spavat i pravit se da nema problema, prespavat ću ih, riješit će se, budem sutra, privatnom, emocionalnom, poslovnom, gdje god, svim područjima. Budem, nisam stigla. Budem, ono, opravdanja, hrana kao utjeha. Pojest ću cijelu vrećicu čipsa, ali kao okej, okay, ono, pa nije svaki dan. A zašto? Zašto? Zato što se trebam ispuniti Duhom Svetim, a ne glupostima. Zato što u meni je neka praznina, neka potreba koju trebam ispuniti i biram to. Ili biram spavanje, ili biram TikTok i scrollanje bez veze. Okej, okay, naučila sam puno dobrih stvari na TikToku, ali budimo realni, 90% vremena je bilo izgubljeno bez veze. Bez veze. Ali to su oni trenutni popravci. Ono, stavit ću flaster na ranu od metka. Neće baš pomoć. Neće pomoć. To je ono kao, Bože, molim te da prođem ovaj test. Molim te da prođem ovaj ispit. A učila sam, eto, malo sam nešto pročitala i onda sam išla okolo, jel, Tonka? Krizme, pričesti i tako, pa neću doći u školu, jel? Šalim se. Ne, ali sigurno smo svi bili u toj situaciji. Kao, nisam baš nešto učila, Bože, molim te da me potrefe pitanja, ono, kao nešto što znam jer sam možda malo slušala na satu. Pa nemoj ga moli tad. Moli ga ranije, reci nešto ranije. Bože, daj da se organiziram bolje da mogu učit. Bože, daj mi volju da učim jer znam da je to moja odgovornost. Daj mi mudrosti, dobili smo svi na krizmi duha mudrosti, darove, mudrost, razum, savjet, znanje i ostale, ali ovi su, ajmo reći, potrebni za učenje. Daj, ono, aktiviraj to u meni, idem riješiti to. Reci nešto ranije, a ne ono, u 5 do 8, u 8 je ispit, kao, Bože, molim te samo da dobim 2. Nije njemu nemoguće, ali šta ću ja naučiti od toga? Šta ću naučiti iz te situacije? Kao, pa okej, prošlo je, sad možda će opet. Pa ću tako stalno se izvlačiti, ne samo u učenju, u bilo kojoj drugoj situaciji. Reci nešto ranije, on ti čuva leđa. Onako, stvarno, tu je. Tu je, sad stalno, uz tebe, samo čeka. On neće ulaziti u našu privatnost, neće narušavati našu slobodu. Dao nam je slobodu. On čeka da ga zazovemo. Čim me zazoveš, uslišit ću te. Nije rekao čim padneš, čim budeš povrijeđena, čim, ne znam, ti se nešto loše dogodi. Evo mene. Ne, kad me zazoveš, kad se pomoliš za to, kad kažeš, Bože, dođi u ovu situaciju, trebam te, onda ću djelovati. Ono, strah od nekih situacija ili teška situacija samo po sebi neće privući ozdravljenje, neće privući Božju intervenciju, ali molitva hoće i slavljenje hoće. 100%. Čim zazove, uslišit ćete, jer ti čuva leđa. Bog nam daje odgovore, Bog nam daje zdravlje, Bog nam daje mudrost. Bog nam daje sve što nam je potrebno za život. Traži njega. Naravno, imamo prijatelje, tražit ćemo ih savjet, ali traži njega. Traži najprije njega, dobit ćeš sve ostalo. Gledaj u Boga, ne u valove koje smo spomenuli prije. Gledaj u Boga. Oni smo dugo radili u zajednici, ali reci sad svom susjedu, Bog ti čuva leđa. I s jedne i s druge strane.
Drago mi je da ste to tako entuzijastično učinili. Vjerujem da zaista vjerujete u to i da će vam nešto značiti. A ako mi Bog ne čuva leđa, malo toga mogu učiniti. Ako mi Bog ne čuva leđa, neću baš ono uspjeti u svemu. Ali ako je Bog za mene, tko će biti protiv mene? Tko će biti protiv mene ako je Bog na moje strani? A Bog je na moje strani. Biće neko protiv mene, ali neće nadvladat. Neće nadvladat. Kaže Pavao ovako u poslanici Rimljanima. Sekundu, 8. Rimljanima 8, 31. Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Ta on ni svojeg sina nije poštedio, nego ga je za sve nas predao. Kako nam onda s njime neće sve darovati? U svemu nadmoćno pobjeđujemo po onome koje nas uzljubi. Pazi, kako nam neće s njime sve darovati? Znači, ako je predao svog sina za tebe, pa kako ti onda ne bi dao sve? Ako bio spreman dati ono najviše, najveće, najvrijednije, zašto ti ne bi dao ono ispod toga, ono nešto manje? On ti želi dati, on ti želi govoriti. Ono što smo rekli na početku, i kada si daleko, i kada ne moliš, i kad si u grijehu, on ti govori. Ali ako mi čuva leđa, i ako mi je iza leđa, što ako se opet vratimo na Izaiju, doslovno piše ovako, u onom što sam vam na početku pročitala, kaže, uši će tvoje čuti riječ gdje iza tebe govori, to je put, njime idite. On mi čuva leđa. On stoji iza mene i govori, ovo je put, ovdje hodaj. Skreni ovdje, skreni ondje. A u kojoj situaciji ga neću čut? Ako sam daleko. Ako trčim pred rudo, ono kako se kaže. Ja imam svoj plan, ja imam svoju viziju sljedećih 5 godina, ja idem sad u ovom smjeru i ja sad trčim. Idem. A Bog ide ono svojim tempom i govori mi, Tu idi. Ali neću ga čut. Neću osjetiti njegovu ljubav. Ne zato što je on negdje daleko ili je zaboravio na mene. Ja sam otišla negdje svojim putem. Iza tebe stoji. To je put, njime idite. On ti čuva leđa, stvarno ti čuva leđa. Sad, samo ću još kratko. Da ne bi ovo sve bila neka teorija, bila je sad situacija zadnjih godinu dana gdje sam bila dosta testirana što se tiče vjere i tog čuvanja leđa i svega. Pa ću vam samo kratko posvjedočiti. Uglavnom, prije godinu dana nam se dogodila vanmaternična trudnoća i to je moglo jako loše završiti jer sam skoro u zadnji čas već došla u bolnicu, imala sam mobilno unutarnje krvarenje, nisam znala što se događa, na hitnoj sam došla i otkrili su na vrijeme, Bogu hvala, odmah operacija i ono, nakon buđenja, to jest rekli su mi već prije što se dogodilo, sad znamo da život počinje začećem. Što se mene tiče, što se mog supruga tiče, mi smo izgubili bebu tada. On je mogao izgubiti i mene, moj sin je mogao izgubiti i majku, ali Bog to nije dopustio. I bilo je to teško razdoblje. Ono, ipak izgubi dijete. Što se mene tiče, bila trudnoća tih 6 tjedana, 6 mjeseci, ili dijete imalo 6 godina, gubitak je gubitak, ne kažem da je jednako, ali je bilo teško, ali smo se držali, tu imali smo zajednicu, imali smo Boga, molitvu, slavljenje. Sad trebala sam napraviti još neke pretrage, zato što su mi rekli da kako su me otvorili, pa su, znači to je bilo na lijevom jajovodu jer je bilo začepljeno i onda nije mogla oplođena jajna stanica proći, tamo se počela razvijati, jajovod je prsnuo, krvarenje veliko i tako dalje. Provjerili su onda i desnu stranu i rekli su da je vjerojatno i desna strana začepljena. Još jedan udarac. Imamo jedno dijete, planirali smo imati 4, 5. Šta sad, kako, šta se događa? I okej, trebamo napraviti dodatne pretrage. Prvo sam jedno vrijeme odgađala jer strah od mogućeg saznanja, što se, ono, nešto, da ćemo saznat nešto što ne bismo voljeli, jel? Onda sam trebala u 10. mjesecu ići, nešto su krenule kao pretrage, obavila sam jedan dio, nisam onaj glavni, onda sam nešto bila bolesna, pa je mali bio bolestan, pa smo opet odgodili i sad prije 2 mjeseca sam napokon otišla na Sveti Duh i tamo mi je doktorica kad je pitala razlog dolaska, sad ja kažem, jedno dijete sam rodila, imali smo vanmateričnu trudnoću, ostala bez lijevog jajovoda, imam još samo desni, opa, vi ste savršen kandidat za umjetnu oplodnju.
Ja onak, ne, nisam, jer se ja s tim ne slažem i to nam nije niti zadnja opcija. Opa, kako to, joj vi vjernici, bolje slušati, ne znam, medicinu nego popove, a onak, stvarno si mi to sad rekla, ona zadrži svoje mišljenje za sebe. Ušutila sam u tom trenutku, napeto se mogla rezati, rekao, bolje da ništa ne kažem, nego da nešto kažem što ne bi bilo lijepo. I uglavnom, nakon tog pregleda, još su mi prije toga na jednom pregledu rekli da kod tog desnog jajovoda koji je još ostao, da postoji neka vodena nakupina koja bi mogla isto blokirati i ono, da nije baš najbolja situacija. Išla sam naravno po drugo mišljenje i to, i ona je pristala da će mi napraviti tu jednu pretragu. Ali prije toga, bila sam ovdje na susretu, bio je to ponedjeljak i molili su za mene, molili su Vinka, Krešo i Draženka. Jel da? Da, tu sam sjedila, znači čim sam sjela na molitvu odmah suze. Ne ono, straha, nego jednostavno kad imaš obitelj, zajednicu koja moli za tebe, čak i Krešo, Kreši za drhto glas, ono, Krešo, Dalmatinac, Krešo ne plače, rekao, ako je Krešo potresen, Vinka plače, Draženka plače, dobivaju poticaje, strpljenje, sve će biti u redu, bit će još djece, ovo ono. Prije toga smo u zajednici čitali knjigu, prvu knjigu o Salomonu, gdje isto kaže, Ana nije mogla imati djece, pa je molila, ono, plakala pred gospodinom i istresla svoju dušu, rekao, pa nikad nisam baš tak molila, koliko god nam je teško, ono, s tim žarom i sve, moram i ja tako. I sad tu mole, ja dobijem sigurnost, ono, osjetim, da, to je to, strpljenje, Bog će riješiti, put stvara, su pjevali i na tom susretu, zato sam i tražila sada da pjevaju, ono, put stvara, on će stvoriti put kroz taj moj jajovod, sve će biti u redu, ono, govorim od vjere, sve super. I poslije sam čula od jedne prijateljice kao da su njoj isto rekli da ima tu vodenu nakupinu i da je zbog toga neće raditi tu pretragu. Meni se opet sve srušilo. A dva dana kasnije sam trebala ići na to. Onako, šta ću sad, ono, a ta pretraga to je propuhivanje jajovoda. Znači, gdje 100% možeš znati je li prohodan ili nije, i ako nije, može se dogoditi da tijekom pretrage uspiju riješiti blokadu. Meni se opet sve srušilo. U srijedu taj pregled, ponedjeljak je bilo ovo. I sumnja. Znači, 10 ljudi mi kaže, sve će biti u redu. Dobivaju poticaje, dobivaju slike. Ono, od Boga, kroz molitvu. Jedna rečenica, meni nisu htjeli, ja opet gotova. A da je bilo obrnuto, da mi je 10 ljudi reklo, neće ništa biti u redu, a jedna osoba da je rekla, samo vjeruj, ustraj, bit će sve super. Ne bi me baš ta jedna mogla okrenuti, jel? Zanimljivi smo mi ljudi. Dođemo onda na taj pregled gdje je ipak pristala napraviti, zato što sam ja ono, se izborila za sebe i rekla sam da želim to napraviti, ako ne kod nje, radit ću negdje drugdje, ono, boli me briga. I rekla je kao da može. Taj dan sam išla u Mariju Bistricu s tatom i dvijema sestrama i sad ja prije mise ono, klečim tamo, molim, razmišljam o tom pregledu, šta mi je sve rekla i ta umjetna oplodnja i sve. I kao opet se nešto malo brinem, iako je ona rekla da ta vodena nakupina nije ono ništa strašno, da ne bi smjelo ništa smetati. Kao, ali vidjet ćemo još nakon pregleda. I opet u meni zrno sumnje. I čujem, ono, Boži glas, kaže kao, onak, i dalje mi ne vjeruješ. Znači, otklonio je jedinu stvar koja me brinula. Šta ćemo s tim, to se zove hydrosalpinx, šta ćemo s tim, ono. I to sad mi kaže doktorica da to nema veze i malo je, skroz i ništa. Otklonio i to, ja i dalje sumnjam. On meni, pa šta još moram napraviti da mi vjeruješ? Ja onak, ne znam, nešto još napravi. Ono, nikad nam nije dosta. Stalno neko zrno sumnje. I sad na kraju odgodila sam dva puta taj pregled kod te doktorice, to propuhivanje jajovoda. Ona nije mogla zbog gužve i rekla sam ništa to. Morala sam odmah ići i otišla sam privatno, to je bilo u petak. Otišla sam kod privatnika i rekao mi je da je desni jajovod prohodan i da bi sve trebalo biti u redu. Da. Tako da svi poticaji, sve molitve, ja ne znam je li to od početka bilo prohodno. On je isto rekao da ono, ne zna je li je, ili je sada s tom pretragom, jel, s tim propuhivanjem se otklonila zapreka ili šta, ali ja tamo kako sam ležala na tom stolu, oni meni objašnjavaju šta će raditi, kako će raditi, kako to sve ide. Ja sam samo u sebi onako, opet me hvatala nervoza, tjeskoba, hoće li, jel je, jel nije strah, ali na level 1 sam ga srezala. Samo sam u sebi pjevala put stvara i čuda čini, put stvara i čuda čini, riječ svoju drži. Riječ svoju drži, put stvara, ono, doslovno, znači, put kroz moj jajovod, Bože, put stvaraš,
Krešo i Paulina su mi bili javili svoj poticaj da su vidjeli kao neki tjesnac, neki uski prolaz i sad neko pruža ruku i vuče nekoga ko ne može proći, kao ali onda uspio proći, onak to je to, Bože, ono da, put stvara, bojim se pogledati na taj ekran i objašnjava mi, evo, prošlo je cijeli kontrast, boja, sve se vidi, prošlo je sve okej. Okay. Bog ti čuva leđa, znam da sam produljila, oprostite, ali evo stvarno želim da znate da vam Bog čuva leđa u svakoj situaciji, uvijek. Budi uz njega, da čuješ njegov glas iza koji ti govori ovo je put, njime idi. Ovo je put, njime idi. Amen. Hvala, Dorija. Ne, inzistiram. Idemo moliti kad je već sve probila, put stvara i čuda čini. Evo baš zbog svih tih strahova i situacija koje dolaze ispred nas i zapravo koji stvaraju nevjeru u nama. Danas sam se podsjetio zašto sam stavio na onaj zid tamo u radnoj za pozadinu. Gdje ti je vjera? I to je situacija kada na lađi Isus pita učenike gdje vam je vjera? Gdje vam je vjera? Ono, oluja se digla, sve se događa. Trese se sve, on spava, oni ga bude i pita ih, gdje ti je vjera? I sad možete sami sebi odgovoriti na to pitanje, ono, gdje ti je vjera, gdje ti je ovo pouzdanje? Znam da kad je Dorija pitala, kao, koliko vas vjeruje da kad ste izgriješili, kad ste ovo napravili, kad ste napravili ovo i Bog je uz vas, svi su digli ruku, jer naravno, točan odgovor je Isus, pa moramo dići. Ali malo kad zaškripi, nisam baš siguran za te stvari. Lana, može duhovna pozadina. I sjetio sam se, čim je krenula s temom, sjetio sam se situacije. Moj sin je počeo napokon malo gledati ove crtiće. Super knjiga. I David moj najdraži. David moj najdraži i neki dan mi spričao o vrtiću da se igra od Davida i Golijata sa Vitom, prijateljicom. I on je bio Golijat. Ja rekao, mali, nisi skužio priču. Sine, ne Golijat, to nije dobar. Ali Golijat je imao koplje. Ja sam ju sredio kopljem. Ne, sin! Ne Golijat. Zanima kako je objasnio, ti ćeš biti David, ja ću biti Golijat, ali dobro, ne veze. Ali ima jedna situacija, jedna pouka u tom crtiću, budući da sam ga pogledao već 20 puta ovaj tjedan. Kada kaže, veličina diva i veličina publike nije važna, nego Bog koji je iznad svega toga. I stvarno je veličina problema, veličina situacije, gdje god da se nalazimo, u kojem god problemu da se nalazimo, nije važno. Važno je samo koliko ja imam pouzdanje u to da mi Bog čuva leđa. Koliko imam pouzdanje u to da je On stvarno ovdje. I evo ovo je jedno veliko svjedočanstvo Dorino. I stvarno zadnjih par dana je stiglo dosta lijepih svjedočanstava sa ovih susreta i velikih stvari, to nekako odjedan puta podiže vjeru u nama i želim da budemo ohrabreni svim tim pozitivnim pričama, da vjerujemo da je Bog iznad svakog našeg straha, da je Bog iznad svakog našeg problema. Tako da možemo zamisliti našeg Golijata kojeg imamo trenutno u svome životu. Naš strah, našu borbu, naš teret, nešto što nas putava, nešto što nas drži, što nas tišti, nešto što s čime se bojimo suočiti ili se suočavamo, ali ne možemo se izboriti s time. Hrvamo se kao što se Jakov hrvovao.
šta sam htio reći, hrvao. S Bogom u snu, da ga nije blagoslovio. I izašao iz tog dvoboja, šepav. Neka će nas sve te situacije oštetiti. Neka će nas raniti i ostaće nam te rane. Ali izaći ćemo blagoslovljeni. Evo, Gospodine, molim te za sve ove situacije kojima smo se sada sjetili, koje su nam iskočile prve čim smo počeli pričati o problemima, o strahovima. Molim te, Gospodine, za sve one koji vape za novim iskustvom Božje ljubavi. Molimo te, Gospodine, za sve one koji ljubav možda nisu iskusili u svojoj obitelji, nisu doživjeli ljubav, prihvaćanje svojih roditelja ili jednog od roditelja. Ne mogu oprostiti svojim roditeljima, ne mogu oprostiti za neke stvari. Gospodine, molimo te da uđeš u te situacije, da iskažeš svoju ljubav, da pokažeš da si ti onaj koji je ovdje, koji je prisutan, čak i kada oni nisu bili, čak i kada nas oni nisu prihvatili, čak i kada nas oni nisu ljubili, čak i kad nisu znali iskazati ljubav. Gospodine, da si ti prisutan i da ti možeš sve to nadomjestiti. Molim te, Gospodine, za sve one koji se bore s duhom bludnosti. Bilo u vezi, bilo u braku, bilo u samačkom životu. Gospodine, molim te sve one koji su svezani na tom području, koji su tlačeni na području misli, tjelesnog dodira, molim te, Gospodine, da svežeš to u Isusovo ime i da slomiš vlast toga. Molim te, Gospodine, da ti izliješ ljubav u ta srca koja se bore s time, da ti izliješ svoju ljubav u ta srca i da osjete tvoju ljubav, tvoju prisutnost, da osjete tvoju blizinu, tvoje svjetlo koje raspršuje tu tamu i koje donosi slobodu. Uđu sve te situacije kada se osjećamo prljavi zbog toga, kad se osjećamo Bogu nemilima zbog toga, kada se osjećamo udaljenima i ostavljenima, kada se osjećamo povrijeđenima. Molim te, Gospodine, za sve one koji su doživjeli povredu na tom području, sram zbog svog izgleda, zbog davanja tijela možda. Gospodine, molim te za sve te situacije, da ti dođeš i izliješ svoju ljubav u te situacije, da ti dođeš i otkupiš te slabosti, da ti otkupiš te situacije i sve krive slike koje su nastale prema tome. Molim te, Gospodine, za sve one koji osjećaju blokadu u ostvarivanju partnerskog odnosa zbog prošlih odnosa. Molim te, Gospodine, da svaki strah od nove povrede, molim te da slomiš svaki taj strah od nove povrede i da si dopuste ljubav, da mogu primiti ljubav. Ja vjerujem da su neki se sjetili određenih situacija u ovom trenutku. Evo, molim te, Gospodine, da slomiš sve te krive slike
partnerskom odnosu, da slomiš sve krive slike i očekivanja koje imamo možda od prave osobe koju čekamo, koju tražimo. Možda ćete čak i u sebi, ne morate na glas, u sebi odreći se svih krivih slika koje ste razvili o partnerskom odnosu, o braku, o vezi, o hodanju. Evo, odrećem se svih krivih slika, odrećem se svih slika koje ovaj svijet stvorio, kako bi to trebalo izgledati, kako bi trebali biti ti osjećaji, što bi trebala druga osoba činiti. Evo, odrećem se sve krive slike, svake krive slike koja mi je nametnuta, koja mi je stvorena i koja me ograničava, koja me priječi, koja me blokira da prepoznam pravu osobu, da prepoznam pravi put, da prepoznam svoje zarobljenosti. Odričem se. Gospodine, evo želimo prihvatiti sebe. Želimo se prihvatiti u ovom trenutku. Možda zbog određenih grešaka i grijeha u prošlosti ne možemo prihvatiti sebe. Možda zbog određenih mana, etiketa koje su nam drugi dali, ne možemo sebe prihvatiti u ovom trenutku. I možda su i realne. Možda imamo to takvu bauštelu na sebi za odraditi. Ali Bog nas prihvaća i ljubi već sada, bez obzira na sve. I napravimo mi taj korak da prihvatimo sebe u istini, da se prihvatimo sa svim ovim manama i vrlinama koje imamo sada. Znate šta je poniznost? Poniznost je slaganje s istinom. Ponizno je reći dobar sam u nečemu ako sam dobar. Ako mogu voziti 100 km bicikl, dobar sam u tome. To je ponizno. Da isto tako u ovome ne valja. I to je ponizno prihvatiti, ne zato što mislim loše o sebi, nego jednostavno slažem se. E, ovo mi ne ide, e, ovo mi sam loš, e, ovo ne mogu, e, ne mogu dobro primiti kritiku, e, ne mogu dobro razgovarati, e, brzo se naljutim, ali zato sporo opraštam. Prihvaćam se s tim manama, prihvaćam se sa svim vrlinama koje imam, prihvaćam se sada u ovom trenutku sve što imam. Gospodine, svjestan sam, kao što kaže Pjesma nad pjesmama, jedna od meni najdražih biblijskih knjiga, crna sam ali lijepa. Crna sam ali lijepa. Lijepa. Svjestan sam svojih mana i svjestan sam svojih vrlina. Svjestan sam mana, svjestan sam vrlina. Gospodine, iscijeli naša srca da se možemo prihvatiti i otvori naše oči. Da možemo prepoznat svoje skrivene grijehe i svoje slabosti. Molim te, Gospodine, za sve one koji imaju strah od gubitka voljenih osoba. Molim te, Gospodine, da ukloniš taj strah i da slomiš svaku nezdravu navezanost na osobe koje su oko njih. Gospodine, daj da budemo slobodni od osoba koje su oko nas i da se ne navezujemo na njih. Neka naša svrha, naš život nije u tim osobama, koliko god to teško bilo prihvatiti. Koliko god to teško bilo shvatiti, ali oslobodi me, Gospodine, od svake navezanosti.
oslobodimo od svake navezanosti. Molimo te, Gospodine, za obraćenje obitelji. Prikazujemo ti sve one koje nosimo u ovom srcu, za čije obraćenje molimo i čije obraćenje čekamo. Posebno za one koji u ovom trenutku i mole za svoje muževe. Neka je tvoje ime sveto, Gospodine, neka dođe tvoje kraljestvo. Neka je tvoje ime sveto i neka dođe tvoje kraljestvo. Sad ćemo moliti ovako. Ako imate neko bolesno mjesto, nešto što vas boli, stavite ruku na to mjesto. Ti nemoj. Ili ako nemate nikakvih bolova, sretnici ste, stavite ruku na srce. Evo, Gospodine, molim te sada po njihovim položenim rukama, Gospodine, da ispružiš svoju ruku i neka se u Isusovo ime događaju čudesa, znaci, iscjeljenja. Ispruži svoju ruku, Gospodine, neka se u Isusovo ime događaju čudesa, znaci, iscjeljenja. Po snazi Tvoga duha, po snazi Tvoga uskrsnuća, Tvoje sili koja u nama, ista ona s kojom si Krista uskrsio iz mrtvih. Gospodine, ispruži svoju ruku i neka se u Isusovo ime događaju čudesa, znaci, iscjeljenja. Gospodine, sve ono što je krivo, neka se ispravi. Svaka kralježnica, svaki zglob, svaka kost, neka dođe na svoje mjesto u Isusovo ime, Gospodine. U Isusovo ime. Svaki problem s plućima u Isusovo ime neka nestane, neka dođe tvoje zdravlje u Isusovo ime. Svaka bol u ramenu neka nestane u Isusovo ime. Sada u Isusovo ime neka prođe tvoja prisutnost, neka prođe tvoja krv, Gospodine, po tijelu te osobe koja osjeća bol u ramenu i neka osjeti kako joj ispravljaš tu bol, kako uklanjaš tu bol u Isusovo ime. Gospodine, neka se ulje razlije po glavama koje vape za tvojom prisutnošću, koje vape za tvojim ozdravljenjem. Gospodine, neka se razlije tvoje ulje, neka se razlije ulje tvog pomazanja. Neka nestane svaka bol u vratnoj kralježnici u Isusovo ime. U Isusovo ime. Svaka bol u trbuhu, na ženskim organima, Gospodine, neka nestane u Isusovo ime. Svaka bol neka nestane u Isusovo ime. Svaka nepravilnost neka nestane u Isusovo ime, Gospodine. Neka se sve ispravi onako čudesno kako si ti zamislio.
svako srce, Gospodine, koje vapi za Tvojom prisutnošću, Tvojim dodirom, Tvojom ljubavlju, neka osjeti toplinu. Evo vjerujem da sada nekoliko ljudi osjeća kao zagrlja iz srca, kao nešto vruće oko srca. Hvala Ti, Gospodine, na tome. Hvala Ti na tome. Jer si Ti onaj koji dolazi, koji onaj pokazuje znakove, onaj koji pokazuje svoju prisutnost. Ja vjerujem da netko čak i osjeti kako mu se preljevaju trnci kroz glavu i na ramena prelaze, kroz ruke, prolaze kroz ruke. Hvala Ti, Gospodine. Hvala Ti, Gospodine, na Tvojoj prisutnosti, na Tvojem pomazanju. Hvala Ti. Svaki problem s vidom, Gospodine, neka nestane u Isusovo ime. Neka nestane u Isusovo ime. Svaki problem sa sluhom, Gospodine, neka sve ono što je začepljeno, neka se otvori u Isusovo ime. U Isusovo ime. Svako zujanje neka nestane u Isusovo ime. Gospodine, hvala Ti. Neka se izljeva Tvoja sila i Tvoja slava. Ne našom snagom, Gospodine, nego snagom Tvoga duha. Snagom Tvoga duha neka se izlije sila, neka se spusti Tvoja prisutnost. U Isusovo ime. Ustat svi. Možemo još ovo malo pijat. Ponovi još nekoliko puta. Po duhu tvom, niti si.
Dođe Duše Sveti, izli se na nas. Dođe Duše Sveti, izli se na nas. Evo, ne dopusti, Gospodine, da odemo odavdje bez Tvog iskustva, bez Tvoje prisutnosti, bez Tvog doticaja. Ne dopusti da odemo isti, ne dopusti da odemo s istim problemima, s istom težinom. Gospodine, podigni taj teret i uzmi ga. Izli Duha Svoga i utješi nas, ohrabri nas, obnovi nas, iscijeli nas. Hvala Ti, Duše Sveti. Hvala Ti, Duše Sveti. Niti silom, niti snagom, već po Duhu Tvom. Ne možemo ništa o svojim snagama, Gospodine. Ne možemo ništa o svojim snagama, ali zato si Ti onaj koji je iznad svega toga, koji je iznad svake slabosti. I zato si Ti onaj koji može. Zato si Ti onaj koji može. U Isusovo ime. Amen. Slava Otcu, Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovi nas svemogući Bog, zaštiti od svakog zla i priveo nas u život vječni. Amen. U ime Otca i Sina.